Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku još jednih Vijesti Plus. Danas ćemo govoriti o Društvu prijatelja Dubrovačke starine, a naša gošća je nova predsjednica Renata Anđus. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Vama i vašim gledateljima. Hvala vam lijepa. Evo, vi ste nova predsjednica, međutim, odavno ste u društvu. To je ono što možemo i trebamo na početku odmah naglasiti. Ja sam nova predsjednica od preko jučer. Ali se ništa nije promijenilo u društvu sa novim predsjednikom. Sve ostaje isto. A došla sam u društvo, kao gimnazijalac sam bila član društva, ali došla sam u društvo u veliko vijeće 1984. godine. Preporučio me gospar Mato Kapović. I od tada sam član velikog vijeća, da bi 1996. godine postala član malog vijeća i evo, vjerujte mi, sve do danas. Dakle, promjene se jesu dogodile u upravi, ali samo donekle, dakle, spomenimo i ostale članove do predsjednika i tajnika. Do predsjednik je Maro Kapović, sin od profesora Mate Kapovića, koji je bio dugo vremena član, sve do njegove smrti član. Tad se to zvalo ne malo vijeće, nego nadzorni odbor. I tajnik je Niko Kapetanić. Dakle, vizija vodstva ostaje zapravo ista. Ona je uvijek cijelo ista. Malo vijeće funkcionira na način da svi isto mislimo i donosimo iste odluke. To je bitno. Ono što se ovih dana moglo negdje čuti i pročitati, da ste vi prva žena na mjestu predsjednice i ja sam mislio da jeste, međutim niste. Ne, nisam. Prva predsjednica je bila danas pokojna gospođa Patricija Veramente. Ona je bila predsjednica, mislim, 2004. godine ili 2006. Nisam potpuno sigurna. Ali vam hoću reći, to sam možda već rekla jer to ne mogu zaboraviti, da su dvije velike osobe ženskog roda bile članovi društva. Ne samo gospođa Smiljka Kačić-Rudeć, ona je bila suosnivač skupa sa gospodinom Lukšom Beretićem i tajnica društva dugo godina. I gospođa Dubrovka Beretić, koja je bila kćer gospara Lukše Beretića, koja je nije mogla nikad biti predsjednica jer je bila direktorica konzervatorskog odjela i onda bi bila u sukobu interesa, ali je bila član malog vijeća puno godina. S obzirom da eto, promjene u vodstvu zapravo nisu toliko velike, premda se promijenilo ime, vi ste tu cijelo vrijeme. Dakle, projekti koji su u tijeku, oni će se nastaviti kako je bilo i planirano. Mi smo se dogovorili u malom vijeću da te projekte dovedemo na način da oni projekti koji imaju manje troškova ih možemo završiti. A oni drugi da ih stavimo na čekanje, premda sigurno ćemo napraviti izradu projekta za Knežev dvor u Orebiću koji je nedavno kupljen i to je jako važno da se ima taj projekt. A inače, svi projekti društva već postoje. Samo sad će čekati. S obzirom na situaciju koja je pogodila cijeli svijet, pa tako i Dubrovnik, pa vjerujem tako i Društvo prijatelja Dubrovačke starine, koliko se ona negativno odražava na situaciju? Ma teško je. Znate radi čega? Zato što nije to samo za društvo, to je za grad. Zato što mi imamo ugovor s gradom Dubrovnikom i u tom ugovoru grad dobiva 60% od zarade, a društvo 40%. S time što društvo plaća državi PDV i biljetere, ove sve moguće, tehničku službu i sve i obnavlja spomenike. Sve će to sad stati. Sad je važno da se ljudi ne dobiju otkaz. I može se dogoditi što je jedna od opcija o kojoj smo mi već razgovarali, da ćemo možda u pomankanju sredstava mora uzeti kredit u banci. Što je, vidjet ćemo kako će to ići. Ali jedna od opcija. Koji projekti će biti završeni, koji su na čekanju? Pa što se tiče završenih ono što ćemo sigurno završiti, to je jarak u Stonu. To je tako da će cijela palača na vodi biti.
to će sigurno biti gotovo i onda ćemo napraviti taj projekt za Orebić i u Pridvorju, Kneže dvor u Pridvorju je gotov. Uh-huh. Samo okolo, ona, okućnicu se treba urediti. Evo, to će biti sigurno gotovo, a za drugo ne mogu sad ništa reći. Financiranje je uvijek nekako ključno pitanje. Veliki su projekti, važni su projekti, pa su zapravo veliki iznosi u pitanju. A jesu, ali to su i veliki spomenici. Uh-huh. O tome se radi. I nove kuće puno koštaju. A radi se na sasvim drugi način. Ovdje vi morate imati licencu, meštre sa licencom. Sve to mora biti po pravilima struke i onda to košta. Uh-huh. I nema brzine. Tu nema na brzinu ništa učiniti, nego sve malo pomalo kako treba. Kako se situacija bude razvijala, evo cijeli svijet je u neizvjesnosti, ne znamo hoće li biti povoljnije ili neće, čeka se i taj eventualni drugi val. U odnosu baš na financiranje, spomenuli ste taj kredit, jesmo li optimistični da možda eto će ići nabolje? Znate što, trebali bi svi, moli Boga da ne dođe do drugog vala, i da se ovo malo pomakne s mjesta, premda je stanje strašno. Ljudi su bez posla, ekonomska kriza, besparica. I sad, ajdete vi nađite turiste. I još uvijek neće su bolesni. O Americi, zaboravimo Ameriku. Sa i Rusija. A ova i Švedska se sad ponovo aktivirao se taj virus. Tako da sve treba vidjeti što, kako će biti dolje. Događa se. Mislim da smo mi u Hrvatskoj ovo sve savršeno savladali. A vidjet ćemo i sad kad se otvore granice 15. Mm-hmm. Vidjet ćemo što će nam donijeti ovi turisti. Evo, zidine, osim što ih posjećuju mnogi stranci, sada i Dubrovčani, to je stanovnici županije, imaju niže cijene za ulaz. Građani Dubrovnika imaju besplatne ulaznice. To je, a građani Hrvatske 50 kuna. To je dječja ulaznica. Eto. Znamo li dokad će to tako ostati? Pa mi smo na malom vijeću odlučili da to bude do konca 6. mjeseca, ali vidit ćemo kako će se stanje odvijati. Ja mislim da u ovom slučaju ni pitija ne bi mogla riješiti što će se dogoditi. Kad govorimo općenito o stanju Dubrovačke baštine, neprestano projekata za društvo ima i neće ih tako brzo ni nestati. Kako ocjenjujete općenito stanje Dubrovačke baštine u odnosu na ljudski pristup prema baštini, prema spomenicima? A kako da vam ja to rečem? Teško je govoriti zato što nismo svi jednaki. I imamo različite kutove gledanja. Nekoga zanimaju spomenici, nekoga uopće ne zanimaju. I to je, ja mislim da bi trebali mlade generacije educirati da prvo da znaju gledat, a onda da znaju uživati u spomeniku. I tek kad se to dogodi, onda će spomenici sigurno mirno spavati. Vi ste po struci restauratorica, uz dugogodišnje iskustvo rada. Dakle, baština vam je vokacija u svakom smislu. Jesam, jesam. I to mi je, cijeli život sam to radila. I da se ponovo rodim, opet bi to radila. Jer to je nešto, kad vi imate, to vam je kao liječnik. Kad čovjeka na umoru vrati u život. Tako vam isto i predmet svaki koji se restaurira s razlikom da restaurator ima manju odgovornost od liječnika. Jer vi možete faliti, jer je ljudski faliti, ali ti to možeš popraviti. A bome, na ljudskom tijelu teško. Kad govorimo o radu društva, često se nekad u javnosti zna čut pa zašto društvo ne obnovi ovo ili ono. Kakve su procedure da bi se došlo do toga da društvo uputi obnovu nekog spomenika? Čujete, društvo, prvo je njegova poslanje obnova fortifikacijskog sustava, onda svi spomenika kulture. Ono što se često ja čujem isto, pa zašto nisu popravili persijane na Stradunu, pa zašto nisu popravili zidove, premda je društvo popravilo cijeli zid u ulici
ovojđe su jezuiti koji si je Strossmayerovo, koji se skoro nagnuo i tamo se srušio. I taj zid je popravilo društvo, premda društvo nije komunalna ustanova. To su komunalne službe. I zid u ulici Celestina Medovića isto. Jer je to toliko bilo opasno da se moralo to učiniti bez obzira što nije to baš spomenik, ali eto, bilo je važno. Lokalitet na Andriji isto je lokalitet važna priča. Lokalitet na Andriji to je nova ponuda društva. Premda još on nije potpuno gotov. Ima tu još, možda bi bio gotov da nije ova korona došla i tako dalje, ali to će svakako iznenadi mnoge. Kad dođu i vide što se događa, prvo, što je to divna jedna šetnja, ja ne znam. Ja sam možda imala sreću što sam se davno rodila pa smo onda radili nešto što današnja djeca ne rade. A to je da se odminčete, ide Predziđen, dođe se u Bokar. Sa istina, Bokar je meni ostao u sjećanju i to Predziđe kad se tamo odvio Aretej. To je nezaboravno. I onda iz Bokara, kao što se iz Areteja išlo na onu taracu staračkog doma, tako se sad ide na Andriju. Tako da je to jedna krasna šetnja. A na Andriji se imaju jedna crkva i obnovlja. Uglavnom to su sve tri crkve koje su ruševine. Kojih treba, neke su konzervirane, mislim da će jedna još Svetoga Marka treba je dobro obnoviti. I te rupe, ti suhi bunari u kojim se čuvalo žito. Jer tu isto imaju te žitnice. Posla i te kako ima. Ma naravno. I tu i drugdje. Da. A čujte, i Prevlaka je jedan veliki posao, ali to je fantastično. Fantastično. Kako ta Prevlaka izgleda, ona dominira. I nije za ludo se ne govori da koji gospodar Prevlake, gospodar je Otranta. Stvarno. I sad su ti radovi malo se zaustavili. Zapravo smanjio se intenzitet, ali se još uvijek radi zato što Prevlaka jako je kamen oštećen. Ili je oštećen ili je iskopan. Pa sve to treba vratiti. Osim toga, spomenuli ste nedavno i donaciju gospara Iva Fellnera, projekt koji bi se isto i takako trebao nastaviti. To je donacija gospara Iva Fellnera, ali to je zapravo Kaboga Štiftung zaklada. I kako je gospar Ivo Fellner unuk Bernarda Kaboge, onda je on ponudio društvu, zapravo društvo je kupilo Knežev dvor na Lopudu. A onda je gospar Ivo Fellner rekao da će on dati iz te zaklade 2 miliona eura da se Knežev dvor obnovi. I zato Knežev dvor će se obnavljati jer su novci osigurani. Premda će to se plaćati po situacijama. Tako, a Knežev dvor na Lopudu, to će biti nešto fantastično. Isto kao što je fantastično uređen Franjevački samostan. To je nešto stvarno da bi svaki Dubrovčanin trebao poći vidjeti kako izgleda. Kad govorimo o onim projektima koji su završeni, koliko ste zadovoljni kako oni žive dalje nakon što su uređeni? Znate, intencija društva je da ti projekti koji su završeni, da počnu sami sebe uzdržavati. To je najbitnije. I onda si zadovoljan kad više nemaš troškova s njima. I to će se dogoditi ne isti dan. Treba ipak malo pričekat sa Knežovim dvorom u Slanome, pa će se to dogoditi sa Sokolom i sa Stonom. Samo treba malo pričeka, ali već je tu. Baš sam jučer razgovarala sa Stonom, pa su mi rekli da imaju neobično puno ulaznica za ovo stanje. Govori, mi smo bolji od grada. A to je isto nešto. Kad govorimo o željama, planovima, idejama, sad je nekako sve zapravo na čekanju, kao što ste naglasili na početku, ali što bi društvo željelo u perspektivi koje projekte odraditi? Sve ove što smo zacrtali.
To bi trebalo odraditi. A drugo? A drugo što... To su prave želje. A drugo, sve ono što bude potrebno. Uh-huh. Jer znate što, nije lako obnoviti jedan projekt. Prvo morate imati čistu ovu situaciju, imovinsku. Da nema tih sudskih sporova i tako dalje. I tek onda se vi možete upustiti poslije projekta da ide. Ali dokle god nije imovinska situacija čista, ne možete ništa raditi. Ali doće nared i tvrđava Imperial. Mm-hmm. Evo, kao... To je aktualna priča. Da, zato što mislim da je 2015. godine društvo odlučilo da obnovi tvrđavu Imperial na Srđu. Ali je onda bio problem, vidite koji je bio problem, a sada kad je to sasvim jedna druga situacija, društvo će se u to upustiti, s time što je pitanje hoće li grad Dubrovnik dati društvu da napravi projekt i da ide cijela, čitav proces preko društva, ili će Zavod za obnovu, ali mislim da je to već gradonačelnik rekao, dati, napraviti projekt, a onda će društvo financirati. Istina. Moramo reći i to da sad sredstava nema, ali doći. Suradnja sa Zavodom za obnovu, s ministarstvom, kako ste s time zadovoljni? Mi surađujemo odlično sa svime. Pa Zavod za obnovu je radio crkvu Svetog Vlaha, a društvo je platilo cijelu obnovu crkve Svetog Vlaha. Tako da je to... uhodano. Da. Vrlo važno ima dobre odnose sa svim tim institucijama, jer dokle vi nemate dozvolu, ne možete ništa raditi. A vrlo je važno da se to sve uskladi i da niko nema nikakve primjedbe, što je najbitnije za moje shvaćanje. Kad govorimo o projektima koji su sve i napravljeni i koji će se napraviti, to su podosta veliki projekti, pa samim tim i zahtjevni. Koliko su zahtjevne te procedure da bi se upustilo uopće u obnovu? Čujte, strašno. Mislim da recimo, to javnost možda eto, ne zna, a recimo, važno mi smo je. Kupili taj Knežev dvor u Orebiću. To su nam biti 4 zida. Unutra drača, stabla. Sad prvo to sve treba očistiti da bi se uopće vidjelo. Ali postoji projekt tog koji je radio Viteleski, tako da nije problem uopće ga rekonstruirati. I onda, tek kad se sve to ustanovi, može se radi projekt koji će se kontrolirati sa ovim Viteleski, ići naprijed. Tako da tu ima posla koliko god hoćete. I arheologija treba prvo nastupiti. Nijedan lokalitet se ne radi prije nego što arheolozi ne naprave svoj izvještaj i vide sve što ima. I... Tako da nije baš... Mora ići ovim tempom, ne može brže. Evo nekako zaključno, u gradu barem ovakvog posla, to smo već ustanovili, ne nedostaje. Uvijek će, bojim se, biti nečega za obnovu, ali osim neke dobiti, odnosno nekog općeg dobra, ljubav za baštinu je onaj ključni pokretač. Ma to vam je. To je u podlasi. To vam je. I ako vi nešto ne volite, ne možete ništa ni učiniti. Samo oni koji vole mogu to dovesti do kraja. Jer najlakše reći, majde, pušti me, to jer ne bude i puno prepreka. Ali mora biti čovjek strpljiv. I polagano savladava prepreke i duž do kraja. Inače vam od posla nema ništa. A onda kad vidite krajni rezultat, presretni ste. Ne znam kad će se otvori Knežev dvor u Pridvorju, ali morate vidjeti kako to izgleda sad. On je gotov izvanka, samo te još okućnice. Pa nadamo se da će to biti brzo, a da će onda i svi ovi projekti koji su na čekanju što prije doći na red, na radost svih nas. Oh, hvala vam. Hvala vama od srca na ovom razgovoru. Želimo vam puno uspjeha i u daljnjem radu koji se nastavlja nakon svih ovih godina koje su bile. Od srca hvala. Zahvaljujem se vama u moje ime i u ime malog vijeća, jer svi mi smo na istoj crti. Sjajno. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz ovu emisiju. Ostanite i dalje uz program Libertas televizije.